U Prijedoru je održana sjednica predsjedništva DNS-a i promocija odborničke liste i kandidata za gradonačelnika Dragutina Rodića za lokalne izbore 2020. godine. Lista od 35 odbornika sačinjena od mladosti i iskustva može biti dobitna formula na narednim izborima, istakao je Rodić. Vrijeme koje je pred nama će pokazati da je put koji je vodio Demokratski narodni savez ovdje u Prijedoru od 2004. godine put kojim treba da nastavi, put koji će donijeti, ja se iskreno nadam, sa timom koji će biti zajedno sa mnom, dalji napredak Prijedora i da nastavi ove procese koji su prethodne 2 godine po našoj ocjeni zaustavljeni. Demokratski narodni savez ima svoj put, a na tom putu mi se nećemo baviti drugim političkim partijama, mi ćemo se baviti potrebama građana Prijedora. DNS znači siguran put u bolje sutra. Ja se nadam da će gospodin Rodić zajedno sa svojim timom prepoznati taj put i odvesti nas u pobjedu.